evo ga. Evo i gledaj to kamerom, samo se snima. Vidi, vidi, vidi nešto oče. Gdje ste? Gdje ste ljudi? Čao ljudi. Ja! Mi ti je da si gdje ti šovde. Gdje ste ljudi? Evo mene, ja sam opet tu. Kamera, sve! Lajkujte, subscribe-ite se. Sestra? Ali Mihajlo, ti gdje su ovdje s njima? Kuća, kuća. Pa tako. A gdje su? Jo, gađite se!